Na Slipčićima pokraj Čitluka na današnji dan 7. svibnja 1992. svoj život je na oltar domovine položio bojovnik Ante Gašpar. Njegovim suborcima sjećanja ne blijede. Ah, kako bi ti danas rekao, danas je to sasvim nešto drugo, a u onom momentu strah, nepoznanica, početak rata. Inače smo mi postrojba pričuvnog sastava policije Čitluk koja je pratila četvrtu bojnu, četvrte Splitske na svakoj akciji na južnom ratištu od 92. godine. Kasnije nismo. Ali smo 92. godine i prijelaz preko Neretve smo zajedno radili. Radili smo ovdje taj dan kad se desilo ovdje. Katastrofa nam se desila i razgubili smo najboljega, sigurno. Kako bi ti rekao danas? Od 11. Od 11, znaš, koji smo bili u toj akciji, svi smo dobili dijete i dali smo im Ante. To je ostalo u srcu i to se čupa. Danas, to ne mre niko iščupat, ajde. Mom sinu Anti, u ovom Anti, u onom Anti, sve što vidiš, a tada, on, na tajnom pisima. To je heroj Domovinskog rata. Kad sretneš heroja Domovinskog rata, onda ti ostanu ovakve uspomene sa suzama. Ali kad sretneš običnoga koji je pokupljen s mobilizacije, s ulica im otišao, toga ćeš poznat na kilometar. Ali kad ti dobrovoljca Domovinskog rata, još dobra ekipa, jedna i druga, i četvrta Splitska i pričuvni sastav policije je bilo tada u to vrijeme, 92. godine, najudarnije dvije ekipe na ovome ratištu. To vam mogu reći, neko god dođe, mi smo kasnije otišli u Mostar, u Šančevo je 7 mjeseci sa ekipom, ovi su otišli prema Dubrovniku, uglavnom tu smo se razišli, ali cijeli smo rat bili na usluzi. Pa evo, 32. godina od kada je pokojni Ante Gašpar poginuo, tu bio sam šin u ovoj akciji. Pa eto, taj dan bi je biti bila jedna velika tragedija, jedna tuga, ali bez obzira na tu tugu, to je bio jedan simbol otpora i u biti simbol kraja na srbočetničke agresije ovdje na ovom području. Prisjetim. U biti, akcija je krenula u 12 sati i to je bio fajt sa 1, 2, 3 sata koje je biti gorila i nebo i zemlja i za toga kad Ante poginija, mi smo se izvlačili, digli su njihovi avioni, biti to je bio paka, taj dan bio paka. Osjećaj ponosi slave i čast što smo tu bili, što smo to mogli učiniti i što smo u biti, što smo to dali za našu generaciju i za buduće pokoljenje. A biti jedni smo neodvojivi jer jedni bez drugih ne možemo, jedni drugima čuvamo leđa i biti to jedan jedinstveni narod. A koliko je to važno bilo 90-ih? Velika je važnost, da nismo bili zajedno ne bi napravili ništa. Naravno, ti dani ovdje su bili zauzeti prostori od srpočetničkih agresora. Mi smo bili dole niže na položajima. Odluka je pala od zapovjedništva da krenemo oslobađati ovaj dio i poveli smo akciju koja je krenula u ranim jutarnjim satima. Borbe su trajale cijeli dan. Nanijeli smo neprijatelju velike gubitke. Nažalost, evo, tu je naš suborac iz 4. brigade izgubio život. Nismo imali potporu s drugih strana, tako da nismo uspjeli ovladati cijelom površinom. Neprijatelj je dobio pojačanja, bombardirao nas avioni i tako da nam je Ante ostao ovdje. Ostao je ovdje i tek smo ga nakon oslobođenja iskumirali i dostojno se hranili zajedno sa našim suborcima iz 4. brigade. Pa naravno, da, to su bili, što se kaže, dani ponosa i slave, bili smo svi ko jedno, nažalost danas to baš nije tako, međutim tada smo svi zajedničkim snagama branili ove prostore, ne samo ove, nego cijelu zaleđinu našu državu Hrvatsku, jel? Iako ne živimo u njoj, jel? Mi smo Hrvati koji smo ovdje stali na odbranu i granica Hrvatske, kažem, zajedno sa našim suborcima iz 4. brigade.
Osim što su svi suborci dali imena svojoj djeci poginulom Anti učast, njegov nećak koji je rođen točno godinu dana nakon Antine smrti ne krije osjećaje zahvalnosti i ponosa. Iznimna mi je čast nakon 32 godine, nakon smrti poginulja moga strica, junaka Domovinskog rata, vidjeti ovoliki broj ljudi koji ga nisu zaboravili, koji su mu došli odati počast još jednom za sve ono dobro što on uradio za domovinu i za nas sve, između ostale. I evo, u meni se razvija neki osjećaj koji se ne more riječima opisati. Evo, i želim se još jednom svima zahvaliti u ime obitelji poginulog Ante Gašpara i u ime svih nas. A ponos i zadovoljstvo, naravno, tuga je ostala neizbrisiva, ali evo, nakon koliko godina da se još vidi da se nije zaboravio njegov ovaj doprinos za Hrvatsku, za ove sve ljude, jednostavno ne moramo više opisati što on sve učinio. Na dan tužnog sjećanja okupili su se Čitlučani zajedno s Vrgorčanima, pripadnicima Vrgoračke satnije gardijske brigade Pauci. Pa svakako, evo, ovo je 32. obljetnica od pogibije Ante Gašpara. Danas smo došli tu da se sjetimo njega, da se pomolimo, kao i još trojice njegovih suboraca. Jednostavno, ovo je najmanje što možemo učiniti, da se sjetimo njih, koji su onim trenucima kad su bili najgoriji po hrvatski narod, kad je naši prostor na kojima živimo stoljećima bili napadnuti, koji su došli ovdje da brane i ovaj prostor, i kažem prostor cijeli na kojem živi hrvatski narod, i ovo radimo, evo, svake godine, i ovo i slične obljetnice zajedno sa udrugama iz Domovinskog rata. Drago mi je da su danas ovdje i naši prijatelji iz Vrgorca, koji su, kad je bilo najteže, koji su došli ovdje i dali veliki doprinos obrani ovih prostora. Pa je, sa ponosom i pijetetom se sjećamo naših neumrlih vitezova koji su na ovom našem hercegovačkom kamenu položili živote za našu domovinu Hrvatsku. To su bila odlučujuća vremena. Pitanje kako bi i koje zastave bi se ovdje vijorile da je ovaj istočni napad istoka uspio, i pitanje da li bi se neprijatelj ovladao dolinom Neretve, samim time učinio Hrvatsku državu nemogućoj misiji. Dakle, nikad ne smijemo zaboraviti ljude koji su u najtežim trenucima bili uz našu domovinu. S pijetetom ih se sjećamo, štujemo njihove žrtve i nikad ne smijemo zaboraviti, jer narod koji zaboravlja sije sjeme budućih zara. Pa hrvatska nacija je jedinstvena, hrvatski narod je jedinstven narod, odvojen u dvije države, ali 90. godina je praktički to bio jedinstven funkcionalni teritorij i bilo ga je moguće samo braniti zajedničkim snagama Hrvatskog vijeća obrane i Hrvatske vojske. Generalno, mi smo branili našu domovinu u Bosni i Hercegovini, uspostavljena federacija i mir sa Daytonskim sporazumom, ali ponovno ponavljam, ovo je neodvojivi dio hrvatskog nacionalnog bića. Hercegovina živi u srcu svih rodoljuba Hrvata i prvi branitelji u hrvatsku vojsku su ljudi porijeklom iz Hercegovine, iz Like, iz Imotske krajine itd. Prema tome, Hercegovina živi u našim srcima. Evo, nažalost, danas smo evocirali uspomene i sjećanja na naše umrle branitelje, odnosno poginule, ali oni žive u našim srcima i u kolektivnom sjećanju hrvatskog naroda, dok je naroda i dok je naše trobojnice crveno-bijelo-plavo. Pa kad se to ti isto odaviti Golija, to uzmi Bibliju i vidi. To je da, to što smo mi nije ovdje pričano, to je Božje djelo. Ovo da smo mi jači od njih, ma taj bola koja jačina. No, mi imali smo srce, razumiješ, ali su oni imali mašineriju, bolan, imali su. Tu smo jedan trucijevac digli na njemačkoj cesti. Dva tenka je uzeli u toj akciji, 8.6. koja je bila 92. Oni su tada bježali kad smo mi pošli, ali tada smo imali i mi potporu naše topništva, VBR-a, i onda je bilo lakše ratovat. Ali kad ti nemaš nešto, taj dan kad su oni napali nas, u stvari posle toga, to je bilo negdje oko 4, oni su digli iz Crne Gore avione, MiG-29. Ako nije vidio MiG-29 u ratnom položaju kako raketira, taj ne zna šta je rat, taj ne kući, ne gleda televiziju. Jer to je bilo strašno. A to da sam se osjećao hrabar i to, bilo je tu svega. Bilo je, prijatelj, tu svega, pogotovo onog momenta kad smo saznali da je on pogođen, da je izrašen tam.
E, to je bio rasulo. To je bio psihičko rasulo. To je, nema ko nije zapakovao. Kažem ti, nas je bilo u grupi 11. Od ti 11 svi imamo, ili ako nemaš, ako imaš muško dite, Ante mu je dao. Ako imaš žensko dite, Antoni. Je to dovoljno od 11 ljudi da ti svi dadnu to ime? To je... Vijenci su položeni i svijeće upaljene i za Ivicu Parata, Nenu Vučicu, Vladu Gotovca i zapovjednika Zdenka Prcu. Duha Svetoga. Amen. Blagoslovljen Bog je Otac Gospodina našega Isusa Krista, Otac milosrđa i Bog svake utjehe koji nas tješi u svakoj našoj nevolji. Iz dubine vapijem tebi, pomolimo se. Primi, Gospodine, dušu, eta pozvao k sebi. Odriješi je okova svih grijeha, obdari je pokojem blage. Znamo doista, Krist, pošto uskrsnu od mrtvih, više ne umire, smrt nad njim više.
Okupljeni su borci sudjelovali su i na misi zadušnici za hrvatske branitelje, a kroz ovu tradiciju oni koji su svoje živote dali u Domovinskom ratu žive vječno. Otac i Sin i Duh Sveti, blagosivljajmo Gospodina.